Dobar dan i dobrodošli u Instrukcije TV. Ja sam Kristina Penzer, a današnja lekcija su jednadžbe koje se svode na kvadratne. Pa ovdje nemamo puno teorije, nego ćemo odmah riješiti nekoliko primjera. Prvi primjer nam kaže da trebamo riješiti sustav x plus y je 12, x puta y jednako je 32. Dakle, ovdje iz prve jednadžbe možemo izvući jednu nepoznanicu. Recimo, x je jednako 12 minus y. I uvrstimo u drugu jednadžbu umjesto x-a. Pa ćemo imati drugu jednadžbu. 12 minus y puta y jednako 32. Pomnožimo zagradu s y, dobit ćemo 12y minus y na kvadrat. 32 prebacimo na lijevu stranu pa će biti minus 32 jednako 0. I složimo sad po redu po eksponentima. Minus y kvadrat plus 12y minus 32 jednako 0. Budući imamo dva člana negativna, pomnožimo sve sa minus 1. Y kvadrat minus 12y plus 32 jednako 0. Dobili smo sad kvadratnu jednadžbu po y. Idemo naći njezina rješenja. y1, 2 jednako je minus b, dakle minus minus 12, što je plus 12, plus minus korijen iz b na kvadrat, dakle minus 12 na kvadrat je 144, minus 4ac, znači 4 puta 1 je 4, puta 32 je 128, kroz 2a, dakle kroz 2. To nam je jednako 12 plus minus korijen iz 144 minus 128 je 16 kroz 2. Dakle, y1, 2 jednako je 12 plus minus 4 kroz 2. Dobit ćemo dva rješenja. Prvo rješenje je y1, 12 plus 4 je 16 kroz 2 je 8 i y2, 12 minus 4 je 8, 8 kroz 2 je 4. Našli smo y1 i y2. Sad uvrstimo y ovdje gore i dobit ćemo koliko su x1, odnosno x2. Znači, x1 nam je 12 minus y1, pa je to 12 minus 8, 4. Dakle, y1 je 8, x1 je 4. y2 je 4, znači x2 će biti 12 minus 4, što je 8. I dobili smo druga dva rješenja. x2 je 8, y2 je 4. U drugom primjeru imamo jednadžbu 4x kvadrat minus 7x minus 2 jednako 0. Ovo nije kvadratna jednadžba jer najveći eksponent koji imamo je 4. Ovakva jednadžba zove se bikvadratna. Dakle, jednadžba kod koje imate x na četvrtu, x na kvadrat. I ovaj posljednji član nema nikakvu nepoznanicu. Dakle, jednadžba ovog oblika je bikvadratna jednadžba. Nju riješimo tako da napravimo substituciju. To je stavimo da je x na kvadrat jednako t. Tada ćemo dobiti kvadratnu jednadžbu. Dakle, imat ćemo 4 puta. X na četvrtu će zapravo biti t na kvadrat. Minus 7, x na kvadrat je t. Minus 2 jednako 0. Znači, od bikvadratne jednadžbe dobijemo običnu kvadratnu, tako da napravimo substituciju x kvadrat jednako t. I sad rješavamo jednadžbu po t-u. T1, 2 nam je onda minus b, znači 7,
plus minus korijen iz b na kvadrat, 7 na kvadrat je 49, minus 4ac, dakle minus 4 puta 4 puta minus 2. Kroz 2a, znači 2 puta 4, to je 8. T1, 2 nam je onda 7 plus minus korijen iz 49 minus. Minus i minus će dati plus. 4 puta 4 16, 16 puta 2 je 32. Kroz 8. Dakle, T1, 2 nam je 7. 49 i 32 je 81, korijen iz 81 je 9. Kroz 8. Dakle, rješenje T1 nam je 7 plus 9, to je 16. 16 kroz 8, a to je 2. I rješenje T2 je 7 minus 9, što je minus 2, kroz 8, odnosno minus 1 četvrtina. Da li smo gotovi? Ne, zato što nam početna jednadžba je jednadžba po x. Znači moramo se vratiti u našu substituciju, uvrstiti t koji smo dobili i naći koliko je x. Pa stavimo t1 je bilo jednako 2. Dakle, x na kvadrat jednako t. Pa je x kvadrat jednako 2, iz čega dobijemo korijenovanjem da je x1, 2 jednako plus minus korijen iz 2. Uvrstimo T2. T2 je jednako minus 1 četvrtina, znači x na kvadrat jednako minus 1 četvrtina. Trebamo naći koliko su nam rješenja dalje. Dakle, x3, 4 će biti jednako, opet kad korijenujemo, dobit ćemo plus minus korijen iz minus 1 četvrtina. Ovo možemo malo srediti. Znači, x3, 4 biti će jednako plus minus korijen iz minus 1 četvrtina. Možemo zapisati kao korijen iz minus 1 puta korijen iz 1 četvrtina. Korijen iz minus 1 je i, a korijen iz 1 četvrtina je 1 polovina. Dakle, biti će plus minus 1 polovina i. I sad smo dobili rješenja. Budući je jednadžba bila četvrtog stupnja, x na četvrtu, imamo 4 rješenja. Prvo je korijen iz 2, drugo je minus korijen iz 2, treće je 1 polovina i četvrto minus 1 polovina i. I u trećem primjeru trebamo riješiti jednadžbu x na treću minus 27 jednako 0. Ovo vidimo, to nam je zapravo razlika kubova, pa možemo rastaviti. I možemo zapisati kao x minus 3 u drugoj zagradi x na kvadrat plus 3x plus 9 jednako 0. Dakle, po formuli za razliku kubova. I sad imamo umnožak je jednak nuli ako je ili prva zagrada jednaka nuli ili druga zagrada jednaka nuli. Dakle, prvo imamo x minus 3 jednako 0. Iz toga dobijemo prvo rješenje x1 jednako 3. Izjednačimo drugu zagradu s nulom. I dobili smo zapravo kvadratnu jednadžbu. Pa računamo rješenja kvadratne jednadžbe. Budući je ovdje bio x1, tu ćemo pisati x2, 3. To nam je onda jednako minus b, znači minus 3, plus minus korijen iz b na kvadrat, to je 9, minus 4ac, znači 4 puta 1 je 4, puta 9 je 36. Kroz 2. 2a, a je 1. Znači x2, 3 nam je jednako minus 3 plus minus 9 minus 36 je minus 27 kroz 2. Korijen iz minus 27 možemo zapisati malo sa strane da ga raspišemo. To nam je kao korijen iz minus 1
puta korijen iz 27. A korijen iz 27 možemo zapisati kao korijen iz 9 puta korijen iz 3. Znači korijen iz minus 1 puta korijen iz 9 puta korijen iz 3, odnosno korijen iz minus 1 je i, korijen iz 9 je 3, dakle biti će 3 i korijena iz 3. Pa zapišimo dole, x2, 3, nam je onda minus 3 plus minus 3 i korijena iz 3 kroz 2, ili ako rastavimo na dva razlomka, dobit ćemo minus 3 polovine plus minus 3 korijena iz 3 kroz 2 puta i. I time smo završili današnju lekciju, prelazimo na zadatke. U prvom zadatku trebamo riješiti sustav. Dakle, x minus y minus 1 je 0 i x minus y na kvadrat jednako je 7 minus xy. Pa iz prve jednadžbe možemo izvući koliko je sam x. Dakle, imamo da je x jednako, y i 1 prelazi na desnu stranu, pa će ovo biti x je y plus 1. Ovdje u drugu jednadžbu umjesto x-a možemo uvrstiti y plus 1. Imat ćemo onda y plus 1 minus y sve na kvadrat jednako je 7 minus, umjesto x da pišemo y plus 1 puta y. U zagradi možemo poništiti y i minus y, ostane nam 1 na kvadrat što je 1. To je jednako 7 minus y puta y je y na kvadrat. I 1 puta y je y, moramo paziti na ovaj minus, dakle minus y. Prebacimo sad sve na lijevu stranu, dobit ćemo y kvadrat plus y, 1 minus 7 je minus 6. I dobili smo kvadratnu jednadžbu po y. Možemo ju riješiti, dakle imat ćemo y1, 2 je jednako minus b, znači minus 1, plus minus korijen iz b na kvadrat je 1, minus 4ac, 4 puta 1 je 4, puta 6 je 24 i ovaj minus daće nam plus 24 kroz 2a, znači kroz 2. Y1, 2, onda nam je minus 1 plus minus korijen iz 25 je 5, kroz 2. Iz ovoga dobijemo y1 minus 1 plus 5 je 4, kroz 2 je 2. I y2 minus 1 minus 5 je minus 6, kroz 3 je minus 2. Pardon, kroz 2 je minus 3. I sad još moramo uvrstiti gore da dobijemo koliki su x-evi. Znači, x1 će biti jednak y plus 1, odnosno 2 plus 1. I y x1 jednako 3. Dakle, prvo rješenje je y1 jednako 2, x1 je 3. Drugo rješenje, y2 je 3, uvrstimo za x2. Minus 3 plus 1 i x2 je minus 2. Dakle, drugo rješenje je y2 je minus 3 i x2 je minus 2. U trećem, to jest u drugom zadatku, trebamo riješiti sustav x na treću minus y na treću je 7, x minus y je 1. Pa ako malo pogledamo, ovdje imamo razliku kubova. Možemo rastaviti. To će nam biti x minus y, i u drugoj zagradi x kvadrat plus xy plus y kvadrat jednako 7. Donju jednadžbu možemo još prepisati. I sad, zašto smo to rastavili? Ovdje imamo prvu zagradu x minus y, a znamo da je x minus y jednako 1, što znači da ovdje umjesto x minus y možemo uvrstiti 1.
Pa zapravo ćemo imati 1 puta ova zagrada, a to je ta ista zagrada. Dakle, možemo ovaj dio uopće ne napisati. Plus y kvadrat jednako 7. I sad, iz donje jednadžbe možemo izvaditi koliko je sam x. X nam je onda 1 plus y. I možemo jednostavno gore uvrstiti umjesto svakog x-a 1 plus y. Pa ćemo imati 1 plus y na kvadrat plus 1 plus y puta y plus y na kvadrat jednako 7. Kvadriramo zagradu. Dobit ćemo 1 plus 2y plus y na kvadrat plus, pomnožimo zagradu sa y, dobit ćemo y plus y na kvadrat plus y na kvadrat. I 7 možemo prebaciti odmah na lijevu stranu, znači minus 7 jednako 0. Sad možemo zbrojiti y kvadrat plus y kvadrat plus y kvadrat, što nam je 3y kvadrat. Isto tako imamo 2y plus y, što je plus 3y, i 1 minus 7 minus 6. U jednadžbi imamo 3, 3 i 6. Možemo podijeliti sve sa 3. Ostane nam y na kvadrat plus y minus 2 jednako 0. Dobili smo kvadratnu jednadžbu po y. Rješenje će biti y1, 2, minus b, dakle minus 1, plus minus korijen iz b na kvadrat, to je 1, minus 4ac, znači 4 puta 1 je 4, puta 2 je 8 i ovo je minus daje plus 8 kroz 2. To nam je onda minus 1 plus minus 1 i 8 je 9, korijen iz 9 je 3 kroz 2. Prvo rješenje je y1, 3 minus 1 je 2, 2 kroz 2 je 1. I drugo rješenje je minus 1 minus 3, što je minus 4, kroz 2, to je minus 2. I sad se trebamo vratiti ovdje na početak, to jest ovdje gdje smo x izrazili preko y. X je bio 1 plus y, uvrstimo ovdje. X1 će nam onda biti 1 plus y1 je 1, dakle x1 je 2. Dobili smo prvo rješenje, y1 je 1 i x1 je 2. U drugom slučaju y2 je minus 2, pa uvrstimo. X2 je jednako 1 minus 2, dakle x2 je minus 1. I dobili smo drugo rješenje, x2 je minus 1 i y2 je minus 2. Pogledajmo sad treći zadatak. U trećem zadatku imamo jednadžbu x na četvrtu minus 5x kvadrat minus 6 jednako 0. To nam je bila bi kvadratna jednadžba. Možemo substitucijom x kvadrat jednako t od nje dobiti kvadratnu jednadžbu, pa to i napravimo. Stavimo znači x kvadrat jednako t. X na četvrtu će tada biti t na kvadrat. X na kvadrat je t, pa ćemo imati minus 5t minus 6 jednako 0. I možemo računati t1, 2 po formuli. Znači, minus b minus i minus 5 je plus 5, plus minus korijen iz 5 na kvadrat je 25, minus 4ac, znači 4 puta 6 je 24 i ovaj minus nam daje ovdje plus, kroz 2a, to je kroz 2.
te 1, 2 nam je onda 5 plus minus 25 i 24 su 49, koren iz 49 je 7. Dakle, te 1 nam je jednako 5 plus 7 je 12 kroz 2, a to je 6. I te 2 je 5 minus 7, to je minus 2 kroz 2, a to je minus 1. No, nismo gotovi, jednadžba nam je bila po x-u. X na kvadrat jednako t je bila samo substitucija. Znači, t1 i t2 je potrebno još uvrstiti ovdje da bi našli koliko nam je x. Pa imamo x na kvadrat jednako t je 6, što znači da je x1, 2 jednako plus minus korijen iz 6. Ovdje nam je x na kvadrat jednako minus 1, što znači da nam je x 3, 4 jednako plus minus korijen iz minus 1. Korijen iz minus 1 je i, dakle rješenje će biti plus minus i. I rekli smo, budući da je jednadžba četvrtog stupnja, imamo četiri rješenja. Plus 6, minus 6, plus i i minus i. U četvrtom zadatku imamo još jednu bikvadratnu jednadžbu za riješiti. Glasi nam 2x na četvrtu plus 5x kvadrat plus 2 jednako 0. Dakle, napravimo substituciju x kvadrat jednako t. I dobit ćemo jednadžbu po t. 2t na kvadrat plus 5t plus 2 jednako 0. Dakle, računamo t1, 2. To će nam biti jednako minus b, znači minus 5, plus minus korijen iz b na kvadrat, to je 25, minus 4ac, znači 4 puta 2 je 8, 8 puta 2 je 16, kroz 2a, dakle 2 puta 2 je 4. Pa imamo dalje, t1, 2 je minus 5, plus minus 25 minus 16 je 9, korijen iz 9 je 3, kroz 4. Dakle, t1 nam je sada minus 5 plus 3 je minus 2 kroz 4, a to je jednako minus 1 polovina. I t2 je minus 5 minus 3, što je minus 8 kroz 4. Odnosno, t2 je minus 2. Moramo se vratiti u substituciju. X na kvadrat jednako t. Dakle, za prvi slučaj ćemo imati x na kvadrat je minus 1 polovina. Ako korijenujemo, dobit ćemo x1, 2 je plus minus korijen iz minus 1 polovina. Ovo sad moramo malo srediti. Korijen iz minus 1 polovina možemo zapisati kao korijen iz minus 1, što će biti i puta 1 kroz korijen iz 2. Znači, bilo bi korijen iz 1 kroz korijen iz 2, a korijen iz 1 je 1. I možemo odmah napraviti racionalizaciju. Znači, puta korijen iz 2 kroz korijen iz 2. Dakle, ovo smo rekli da nam je i, pa ćemo imati x1, 2 plus minus i puta korijen iz 2 kroz 2. Ili obično i stavimo na kraj, pa je x1, 2 jednako plus minus korijen iz 2 kroz 2i. Za te 2 imamo da je x kvadrat, znači opet se vratimo ovdje, jednak minus 2. Korijenujemo i dobijemo, budući su bili tu x1, 2, sad ćemo imati x3, 4. Korijen plus minus korijen iz minus 2, znači x3, 4
je plus minus. Opet korijen iz minus 2 je korijen iz minus 1 puta korijen iz 2. Korijen iz minus 1 je i, dakle plus minus i korijena iz 2. I dobili smo rješenja ove bi kvadratne jednadžbe. Pogledajmo sad peti primjer. U petom primjeru imamo za riješiti jednu jednadžbu trećeg stupnja. Y na treću minus 5y na kvadrat plus 6y jednako 0. Ako malo pogledamo, ovdje možemo izlučiti y, pa to napravimo. Ostane nam y kvadrat minus 5y plus 6 jednako 0. Dakle, umnožak je jednak nuli ako je ili prvi od faktora 0 ili drugi. Znači, prvo rješenje je odmah y1 jednako 0, a za drugo rješenje ćemo morati riješiti kvadratnu jednadžbu y kvadrat minus 5y plus 6 jednako 0. Dakle, nađemo y1, 2 i to nam je 5. Znači minus b, pa minus i minus se skrati, ostane nam 5, plus minus korijen iz b na kvadrat, što je 25, minus 4ac, znači 4 puta 6 je 24, kroz 2a, to je 2. Y1, 2 je onda 5, plus minus 25 minus 24 je 1, korijen iz 1 je 1, kroz 2. Dakle, y, ovdje smo imali y1, pa će nam ovo biti y2. 5 plus 1 je 6 kroz 2, to je 3. I y3 je jednako 5 minus 1 je 4 kroz 2, što je 2. Dakle, budući se radilo o jednadžbi trećeg stupnja, bilo je za očekivati da imamo tri rješenja. Prvo nam je y je 0, drugo je 3 i treće je 2. U šestom zadatku imamo za riješiti još jednu jednadžbu, 125x kvadrat minus x na petu jednako 0. Ovdje možemo izlučiti x na kvadrat, pa ćemo dobiti x na kvadrat 125 minus x na treću jednako 0. Dakle, opet imamo umnožak koji je jednak nuli, što znači da ili je prvi od faktora 0 ili je drugi od faktora 0. Znači, x na kvadrat jednako 0, pa nam je zapravo x1, 2 jednako 0. Znači, 0 nam je dvostruko rješenje. Drugu zagradu izjednačimo s 0. I opet pogledamo malo ovo. 125, to je zapravo 5 na treću. Pa možemo zapisati 5 na treću minus x na treću jednako 0. Radi nam se o razlici kubova, pa rastavimo. Prvi minus drugi. I u drugoj zagradi prvi na kvadrat plus prvi puta drugi plus drugi na kvadrat. Znači 5 na kvadrat, što je 25, plus prvi puta drugi, znači 5 puta x, to je 5x. I plus drugi na kvadrat, x na kvadrat. Jednako 0. Sad imamo ponovo umnožak. Opet gledamo kad je umnožak jednak nuli, ako je jedan od faktora jednak 0. Pa imat ćemo 5 minus x jednako 0. Iz toga dobijemo treće rješenje, x je jednako 5. Kad bi 5 prebacili, postao bi minus 5, množenjem sa minus 1 dobijemo x je jednako 5. Ostala nam je još ova kvadratna jednadžba, pa zapišimo ju po redu. X na kvadrat plus 5x plus 25 jednako 0. I računamo x1, 2. Odnosno, sad smo imali x1, 2, x3, ovo će biti x4, 5. Dakle, minus b, to je minus 5, plus minus korijen iz b na kvadrat, što je 25, minus 4ac, 4 puta 1 je 4, 4 puta 25 je 100.
kroz 2a znači kroz 2. Pišemo dalje, x4, 5, jednako je minus 5, plus minus korijen iz 25 minus 100 je minus 75 kroz 2. Minus 75 možemo rastaviti. Pa ćemo imati x4, 5 je jednako minus 5 plus minus. Ovo možemo pisati kao korijen iz minus 1 puta korijen iz 3 puta korijen iz 25, jer je 3 puta 25 75 kroz 2. Znači x4, 5 nam je jednako minus 5 plus minus. Korijen iz 25 je 5. Korijen iz minus 1 možemo označiti. Ovo je i, ovo je 5. Dakle, imat ćemo 5 korijena iz 3 puta i. Kroz 2. I možemo to zapisati kao dva razlomka. x4, 5 jednako je minus 5 polovina plus minus 5 korijena iz 3 kroz 2 puta i. Dakle, radilo se o jednadžbi petog stupnja, što znači da imamo 5 rješenja, s time da je prvo rješenje jedno dvostruko. Došli smo do 7. zadatka. Ovo je zadatak kojom imamo jednadžbu trećeg stupnja, 2x na treću minus 3x kvadrat minus 3x plus 2. Ako malo pogledamo, ova jednadžba je zapravo simetrična. 2, 2, 3, 3, ovdje imate x na treću, x na kvadrat, x nema x-a, dakle potencije padaju. Takva jednadžba zove se simetrična jednadžba. Pa evo da pogledamo kako ćemo riješiti simetričnu jednadžbu. Prva stvar je da grupiramo 2x na treću i 2, dakle prvi i zadnji član koji imaju isti broj. Izlučimo odmah 2. Ostane nam od ovoga x na treću, od ovoga plus 1. A ova dva člana u sredini također grupiramo i iz njih izlučimo što možemo, a to je minus 3x. Ostane u zagradi od prvoga x, od drugog plus 1. Jednako 0. Pogledajmo dalje. X na treću plus 1. Ovdje nam je zbroj kubova, pa možemo i njega raspisati. Imaćemo 2 puta x plus 1. U drugoj zagradi nam je prvi na kvadrat, dakle x kvadrat, minus prvi puta drugi, plus drugi na kvadrat. Znači x na kvadrat, minus x i plus 1. Minus 3x u zagradi x plus 1, ovaj dio prepišemo. I sad možemo nešto izlučiti iz ove cijele jednadžbe, to je x plus 1. Izlučimo x plus 1, otvorimo veliku uglatu zagradu, ostalo nam je 2 puta ova zagrada, minus 3x. Zatvorimo uglatu zagradu, jednako 0. Sredimo ovo uglatoj zagradi. Prvu prepišemo, u drugoj imamo 2x kvadrat minus 2x plus 2 minus 3x. Možemo zbrojiti još minus 2x i minus 3x i dobit ćemo x plus 1, 2x kvadrat minus 5x plus 2 jednako 0. Opet smo dobili umnožak koji je jednak 0. Znači ili je prva zagrada jednaka 0 ili je druga zagrada jednaka 0. Ako je prva zagrada jednaka 0, dobit ćemo x plus 1 jednako 0, to jest imamo prvo rješenje x jednako minus 1. Ako je druga zagrada jednaka 0,
pardon, tu smo napisali na treću, a treba biti na drugu, tako, jer je tu 2x na kvadrat. Druga zagrada je jednaka nuli, dakle imamo kvadratnu jednadžbu, pa joj možemo zapisati 2x kvadrat minus 5x plus 2 jednako nula. Riješimo još ovu kvadratnu jednadžbu. Budući smo ovdje imali prvo rješenje, možemo pisati x2, 3 i to nam je minus b, znači minus minus 5 što je plus 5, plus minus korijen iz b na kvadrat, znači minus 5 na kvadrat, to je 25, minus 4ac, dakle 4 puta 2 je 8, 8 puta 2 je 16. Kroz 2a, 2 puta 2 je 4. Računamo to dalje, x2, 3 nam je 5, plus minus korijen iz 25 minus 16 je 9, korijen iz 9 je 3. Pa nam je drugo rješenje, 5 plus 3 je 8 kroz 4, što je 2. I treće rješenje, 5 minus 3 je 2 kroz 4, što je 1/2. Dakle, dobili smo tri rješenja, budući je bila jednadžba trećeg stupnja. Prvo nam je x1 je minus 1, drugo je x2 je 2 i treće je x3 je 1/2. U osmom zadatku trebamo riješiti jednadžbu 12 puta x minus 1 kroz x plus 1 minus 6 puta x plus 1 kroz x minus 1 plus 1 jednako 0. U ovom slučaju, ako pogledamo malo ova dva razlomka, oni su zapravo recipročni, x minus 1 kroz x plus 1 i x plus 1 kroz x minus 1. Možemo napraviti substituciju, to je staviti da je x minus 1 kroz x plus 1 jednako t. Što ćemo tada dobiti? Dakle, ovo će biti sve skupa 12t minus 6 puta, ovo je zapravo recipročno, pa je onda ovo 1 kroz t, jer x plus 1 kroz x minus 1 bi bilo obratno 1 kroz t. I plus 1 jednako 0. Sad moramo pomnožiti sa t da se riješimo nepoznanice u nazivniku i dobit ćemo 12t na kvadrat minus 6 plus t jednako 0. Ovdje nam se t i t skrati. Poredamo sad po redu. 12t na kvadrat plus t minus 6 jednako 0. Dakle, dobili smo kvadratnu jednadžbu po t, pa možemo ići izračunati t1, 2. T1, 2 nam je onda minus b, to jest minus 1, plus minus korijen iz b na kvadrat, to je 1, i plus, to jest minus 4 puta 12 puta 6. Kroz 2 puta 12 je 24. Imamo sad dalje, t1, 2 je onda jednako minus 1 plus minus korijen iz 1. Ovdje zapravo imamo plus, jer nam je 6 bio negativan, 4 puta 12 puta 6 je 288 kroz 24. Ovo nam je dalje jednako, minus 1 plus minus korijen iz 289, to je 17, kroz 24. I imamo dalje, t1 nam je onda 17 minus 1 je 16 kroz 24. Odnosno, kad ovo skratimo sa 8, dobit ćemo 2 kroz 3. T2 nam je minus 1 minus 17, to je minus 18 kroz 24. Ovo možemo skratiti sa 6, dobit ćemo
gore minus 3, a dole 4. Dakle, dobili smo rješenja T1 je 2/3 i T2 je minus 3/4. Moramo se sad vratiti gdje smo imali substituciju. Dakle, x minus 1 kroz x plus 1 jednako t. Pa obrstimo prvi t. X minus 1 kroz x plus 1 jednako je 2/3. Dakle, uvrstili smo t. Ovo možemo unakrsno pomnožiti, pa ćemo imati 3 puta x minus 1 je 2 puta x plus 1. Znači, 3 puta x minus 1 je 2 puta x plus 1. Pomnožimo. 3x minus 3, 2x plus 2. Prebacimo na lijevu stranu 2x, na desnu stranu minus 3. Dobit ćemo 3x minus 2x jednako je 2 plus 3. I sad imamo 3x minus 2x je x. 2 plus 3 je 5. Dakle, dobili smo prvo rješenje x1 jednako 5. Istu stvar radimo za t2. Dakle, uvrstimo x minus 1 kroz x plus 1 jednako t2 nam je minus 3/4. Pa opet možemo unakrsno pomnožiti s time da ovaj minus uzmemo kao da stoji ispred broja 3. Pa ćemo imati 4 puta x minus 1 jednako je minus 3 puta x plus 1. Pomnožimo sad 4 sa zagradom i minus 3 sa zagradom. 4x minus 4 je minus 3x minus 3. Prebacimo minus 3x na lijevu stranu, 4 na desnu i dobit ćemo 4x plus 3x je minus 3 plus 4, odnosno 3x i 4x je 7x, minus 3 plus 4 je 1. Podijelimo sa 7 i dobijemo drugo rješenje, x2 je jednako 1/7. Dakle, dobili smo rješenja ove jednadžbe, x1 je 5 i x2 je 1/7. U devetom zadatku imamo jednu jednadžbu s apsolutnom vrijednosti. Pa malo se podsjetimo prvo čemu je jednako apsolutno od x. Apsolutno od x jednako je x u slučaju da je x veći ili jednak 0, odnosno jednako je minus x u slučaju da je x manji od 0. Prema tome, ovo ćemo riješiti tako da zapravo imamo dva slučaja. Prvi slučaj biti će ovo kad je x veći ili jednako 0. Ako je x veći ili jednak 0, onda apsolutnu zagradu možemo maknuti. Ostane nam tada x na kvadrat minus 3 puta x plus 2 jednako 0. I imamo jednu kvadratnu jednadžbu. Riješimo ju. x1, 2 jednako je minus b, što znači minus minus 3, to je 3, plus minus korijen iz b na kvadrat. 3 na kvadrat je 9, minus 4ac, znači 4 puta 2 je 8, kroz 2a, to je kroz 2. x1, 2 nam je onda 3, plus minus korijen iz 9 minus 8 je 1, korijen iz 1 je 1, kroz 2 i dobijemo prvo rješenje. 3 plus 1 je 4, 4 kroz 2 je 2. I drugo rješenje, 3 minus 1 je 2, 2 kroz 2 je 1. Ovo je bilo za slučaj da je x veći ili jednak 0. Dobili smo oba dva x-a koji su nam pozitivni, prema tome su oba dva x-a dobra rješenja. Idemo sad riješiti drugi slučaj, a to je kad je x manji od 0. Dakle, u drugom slučaju x će biti manji od 0. Što će se tada dogoditi? Ako maknemo apsolutnu zagradu, onda ćemo dobiti minus x. Znači, imat ćemo x na kvadrat minus 3 puta minus x plus 2 jednako 0.
pomnožimo minus 3 sa minus x, x na kvadrat plus 3x plus 2 jednako 0 i opet imamo kvadratnu jednadžbu. Dakle, računamo x1, 2 je minus 3 plus minus korijen iz 3 na kvadrat je 9, minus 4ac, znači minus 8, kroz 2, pa nam je x1, 2, minus 3, plus minus, opet imamo korijen iz 1 što je 1, kroz 2. Dakle, x3 će nam ispasti, a mogli smo i tu pisati zapravo x3, 4 umjesto 1, 2, ali sve jedno. X3 će nam ispast minus 3 plus 1 što je minus 2 kroz 2, to je minus 1. A x4 će nam biti minus 3 minus 1, to je minus 4. Minus 4 kroz 2 je minus 2. Ovo nam treba vrijediti za x-eve koji su manji od nule. Zaista smo dobili rješenja minus 1 i minus 2 brojeve manje od nule, pa su nam ovo isto rješenja početne jednadžbe. Dakle, iako je jednadžba bila drugog stupnja, budući ima apsolutnu vrijednost u sebi, dobili smo 4 rješenja. Dakle, u 10. zadatku trebamo riješiti još jednu jednadžbu s apsolutnom vrijednosti. Pa imamo isto što smo u prošlom zadatku rekli. Dakle, prvi slučaj kad je ovo što se nalazi u apsolutnoj vrijednosti pozitivno. Možemo zapisati prvi slučaj. Dakle, 4x plus 5 veće ili jednako 0. Tada će biti 4x veće ili jednako od minus 5. Odnosno, x je veći ili jednak minus 5 četvrtina. U tom slučaju, dakle, možemo samo maknuti apsolutnu zagradu. Imat ćemo onda x na kvadrat minus 4x plus 5 jednako 0. Možemo maknuti sad i ovu zagradu i minus će nam mijenjati predznake. X na kvadrat minus 4x minus 5 jednako 0. Dobili smo kvadratnu jednadžbu koju možemo računati dalje. X1, 2 nam je onda minus b, znači minus puta minus 4 je 4, plus minus korijen iz b na kvadrat, to nam je 16, minus 4ac, dakle minus 4 puta 5 je 20 i ovaj minus nam daje plus 20 kroz 2a, znači kroz 2. X1, 2 nam je dalje 4 plus minus 16 i 20 je 36, korijen iz 36 je 6 kroz 2 i iz toga dobijemo prvo rješenje. X1 je 4 plus 6 je 10 kroz 5 kroz 2 je 5 i drugo rješenje 4 minus 6 je minus 2 kroz 2 je minus 1. Pogledajmo uvjete. Uvjetima nam x mora biti veći ili jednak od minus 5 četvrtina i to znači da su oba dva rješenja dobra. Drugi slučaj nam je kada je 4x plus 5 manje od nule. Tada ćemo imati 4x manje od minus 5. Odnosno, kad podijelimo sa 4, dobit ćemo x manje od minus 5 četvrtina. Pogledajmo sad u jednadžbu, imat ćemo x na kvadrat minus. Znači, ako je ovo što se nalazilo u apsolutnoj zagradi manje od nule, kad maknemo zagradu, dobijemo još jedan minus, pa će biti minus 4x plus 5. 2 minusa nam daju plus, jednadžba kvadratna nam onda glasi x kvadrat plus 4x plus 5 jednako 0. I nađemo njezina rješenja. Minus b, znači minus 4, plus minus
korijen iz b na kvadrat, to je 16, minus 4ac, znači minus 4 puta 1 je 4 puta 5 je 20, kroz 2a je kroz 2. Imamo dalje, to će biti minus 4 plus minus korijen iz minus 4 kroz 2. Budući ovo trebamo riješiti u skupu realnih brojeva, u ovom slučaju dobili smo da bi rješenje bilo kompleksni broj, pa ovaj slučaj nema rješenja, što znači da su nam dva rješenja ove jednadžbe x1 jednako 5 i x2 jednako minus 1. U 11. primjeru imamo ponovo jednu jednadžbu trećeg stupnja, x na treću minus 7x na kvadrat minus 9x plus 63. Ovdje ako malo pogledamo možemo grupirati prva dva i druga dva člana. Iz prva dva možemo izlučiti x na kvadrat. Ostaće nam x minus 7 minus iz druga dva možemo izlučiti 9, ostaće nam također x minus 7. Sad imamo istu zagradu koju možemo izlučiti, dakle x minus 7 i ostane nam u zagradi x na kvadrat minus 9, jednako 0. Dakle, imamo umnožak koji je jednak nuli, to je ili kad je prva zagrada jednaka nuli ili ako je druga zagrada jednaka nuli. Pa će nam prvo rješenje biti x minus 7 jednako 0, to jest x1 jednako 7. U drugom slučaju imamo da je x na kvadrat minus 9 jednako 0. Ovo možemo 9 prebaciti na desnu stranu, dobijemo x kvadrat jednako 9, korijenujemo i dobijemo x je jednako plus minus 3. Odnosno x2 3 jednako je plus minus 3. I jednadžba je gotova. I u zadnjem zadatku u današnjoj lekciji imamo jednu jednadžbu koja je zapravo iracionalna jednadžba. Dakle, korijen iz 4x plus 13 plus korijen iz x plus 1 jednako korijen iz 3x plus 12. Iracionalne jednadžbe rješavamo tako da ih kvadriramo. Dakle, kvadriramo. Moramo paziti, ovo kvadriramo kao kvadrat binoma. Dakle, ne svaki korijen posebno, nego kao sve zajedno na kvadrat. Pa možemo to tako zapisati. 4x plus 13 plus korijen iz x plus 1 na kvadrat jednako je korijen iz 3x plus 12 na kvadrat. Dakle, kvadrat binoma imamo prvi na kvadrat, 4x plus 13 na kvadrat plus 2 puta prvi korijen, to je 4x plus 13, puta drugi korijen, x plus 1 i plus drugi na kvadrat, znači korijen od x plus 1 na kvadrat. Jednako ovdje nam se kvadrat i korijen mogu skratiti, pa nam ostane 3x plus 12. Sad imamo kvadrat i korijen skratimo, ostane nam 4x plus 13 plus 2 puta. Možemo staviti pod isti korijen, odnosno možemo odmah pomnožiti ova dva izraza ispod korijena. Pa ćemo imati 4x puta x je 4x na kvadrat, 4x puta 1 je plus 4x, 13 puta x je plus 13x i 13 puta 1 je plus 13. Plus, ovdje nam se skrate korijen i kvadrat, ostane nam x plus 1 i to je jednako 3x plus 12. Možemo sad zbrojiti što se da zbrojiti. 4x plus x je 5x, 13 plus 1 je 14, plus 2 puta korijen iz 4x na kvadrat. 4x plus 13x je plus 17x i plus 13.
Jednako s desne strane imamo 3x plus 12. Ostao nam je sad ponovo jedan korijen, što znači da moramo ova dva člana prebaciti na desnu stranu, tako da korijen ostane sam s lijeve strane i da možemo ponovo sve kvadrirati. Pa ćemo imati 2 puta korijen iz 4x na kvadrat plus 17x plus 13 jednako, možemo odmah računati 3x, 5x kad pređe na desnu stranu postaće minus 5x, dakle 3x minus 5x je minus 2x i 12 minus 14 je minus 2. Možemo sve podijeliti sa 2 i dobijemo korijen iz 4x na kvadrat plus 17x plus 13 jednako je minus x minus 1. Da bi se riješili korijena, moramo ponovo kvadrirati. Znači kvadrat i korijen će se skratiti, ostaće nam 4x kvadrat plus 17x plus 13. A sa desne strane ćemo imati kvadrat binoma, dakle minus x minus 1 sve na kvadrat. To će nam biti prvi na kvadrat, to je x na kvadrat, plus 2 puta prvi puta drugi, biti će plus 2x i plus drugi na kvadrat, to će biti 1. Dakle, ovo je isto kao da su oba dva pozitivna, odnosno kao da nam je pisalo x plus 1. Izračunajmo 4x kvadrat, x kvadrat kad prebacimo dobit ćemo 3x kvadrat, 17x minus 2x je plus 15x i 13 minus 1 je plus 12, jednako 0. Vidimo da su nam svi brojevi dijeljivi sa 3, pa možemo cijelu jednadžbu podijeliti sa 3. Dobit ćemo x na kvadrat plus 15 podijeljeno sa 3 je 5x i 12 podijeljeno sa 3 je 4. Možemo sad riješiti ovu kvadratnu jednadžbu. Dakle, imamo x1, 2 je minus 5, znači minus b plus minus korijen iz b na kvadrat, što je 25, minus 4ac, znači minus 4 puta 1 je 4 puta 4, 16, kroz 2a, to je kroz 2. Dalje imamo x1, 2 je minus 5 plus minus 25 minus 16 je 9, korijen iz 9 je 3. Pa ćemo dobiti x1 je minus 5 plus 3, znači minus 2 kroz 2, što je minus 1. I x2 je minus 5 minus 3 minus 8 kroz 2 je minus 4. Budući se radilo o iracionalnoj jednadžbi, trebamo provjeriti da li su ova rješenja dobra. Pa idemo provjeriti za prvo rješenje. Znači x1 je minus 1. Uvrstimo ga u jednadžbu. Dobit ćemo korijen iz 4 puta minus 1 je minus 4 plus 13 plus korijen iz minus 1 plus 1 jednako korijen iz 3 puta minus 1 je minus 3 plus 12. Ovdje imamo 13 minus 4 je korijen iz 9, što je 3, plus minus 1 plus 1 je 0, korijen iz 0 je 0. Jednako je 12 minus 3 je 9, korijen iz 9 je 3 i dobili smo 3 jednako 3, što je točna tvrdnja. Dakle, prvo rješenje x1 jednako minus 1 je točno rješenje. Provjerimo još za drugo rješenje, to je za x2 je minus 4. Pa uvrstimo 4 puta minus 4, to je minus 16 plus 13.
Odmah vidimo ovdje, dobili smo pod korijenom minus 16 plus 13, što je minus 3. Dakle, imamo pod korijenom negativan broj, što nam znači da ovo rješenje nije dobro rješenje. I znači da je jedino rješenje ove jednadžbe x jednako minus 1. Time smo i završili današnju lekciju.